Dobro večer svima, moje ime je Đuro Gavran i želim vam ispričati kako me pismo razredne kolegice potaknulo da snimim dokumentarni film Jedna od nas i zašto sam se odlučio pokrenuti edukativnu kampanju o seksualnom nasilju na djecu. Za početak, jedno pitanje za vas. Koliko od vas je vidjelo ili pozna nekoga koje je preživjelo neku vrstu fizičkog nasilja? Neka dignu ruku. Oho, pola. A koliko ljudi od vas ovdje prisutnih je vidjelo ili pozna nekog koji je preživio neku vrstu seksualnog nasilja? Par. Ok, mogli bi zaključiti da je seksualno nasilje u našem društvu rijetka pojava ili da o njoj ne govorimo. Zamislite sad koliko tek malo govorimo o seksualnom nasilju nad djecom. U javnom prostoru, na poslu, u školama, kod kuće, gotovo uopće. Znači li to da seksualno nasilje nad djecom ne postoji? Ovu analogiju možda najbolje oslikava jedna anegdota koja se desila na jednom preventivnom programu gdje je jedan načelnik jedne policijske postaje vrlo ponosno rekao: kod nas seksualnog nasilja nad djecom nema, prošle godine nije podnesena niti jedna prijava. I ja sam cijeli život živio u uvjerenju da ne poznam niti jednu žrtvu seksualnog nasilja i da nisam sjedio u društvu zlostavljača. No u tome me razuvjerilo jedno pismo koje sam primio od razredne kolegice, možemo je zvati M, koja je pismo poslala cijelom razredu u trenutku kad smo se dogovarali oko naše 15. godišnjice mature. Pismo je bilo toliko neočekivano i šokantno, u kojem je iznijela svoju životnu priču u kojoj je otac seksualno zlostavljao cijeli život, da sam zanjemio i ostao potpuno paraliziran. Od bijesa, mržnje, ljutnje, na samog sebe, na druge, nisam znao šta bi odgovorio, postavio sam si 1000 pitanja. Kako je moguće da otac siluje vlastito dijete? Kako je moguće da majka zna, a ništa ne poduzima? Zašto nam M nikad ništa nije rekla? Zašto nam piše sad, nakon 15 godina, kad smo se toliko razdvojili i postali gotovo stranci? Još sam se pitao kako je moguće da M to sve skupa proživljava, a jedna je od najboljih učenica u razredu. I ono glavno pitanje, može li ovako nešto uopće biti istina? Kao dokumentaristu, ja nisam znao, znači, odgovor niti na jedno od tih pitanja, ali nisam znao niti što da odgovorim M u njenom pismu. Što uopće reći osobi kada vam se povjeri, kako reagirati, nisam imao pojma. No kao dokumentaristu, osobi koja priča priče stvarnog života jezikom filma, ta nemogućnost da se izrazim riječima htio sam pretočiti u film. Trebalo mi je 7 dana da skupim hrabrosti i napišem u pismu kako vidim film i da je to jedini odgovor koji mogu ponuditi. I unutra su se našli čisti koncept filma koji se vrlo brzo iskristalizirao, a bazirao se na nekoliko činjenica. Prvo, znao sam da M neće doći na tu večeru, znači glavnog protagonista nema. Drugo, znao sam da ona uopće nije glavni protagonist, jer nisam htio raditi film o njenom slučaju, nego o nama, kao društvu i kako ćemo mi uopće komunicirati ovako jednu tešku temu. Treće, znao sam da želim imati pismo i to u cijelosti i htio sam da se pojavi iznenada kao što se pojavilo u naš život i da oslika emotivno stanje osobe koja ga je primila. I četvrto, možda najbitnije, znao sam da ne želim niti jedan identifikacijski indeks imati u filmu, bilo njen osobni, bilo geografski. Htio sam stvoriti jedan klaustrofobičan film koji će se odvijati u jednoj prostoriji za vrijeme jedne večere, koji se može desiti bilo gdje na svijetu. Ona je odgovorila vrlo brzo i pristala je. Moj drugi korak je bio da pišem razrednim kolegama. Većina njih isto je pristala. No ono što se desilo, da nakon početnih odgovora podrške M u razrednoj grupi, zavladao je muk. I te godine godišnjica se nije održala. Shvatio sam da ako želim snimiti film, trebam sam preuzeti organizaciju te večere, ali si i dati vremena da pripremim film. I krenuo sam u istraživanje. Ono što sam vrlo brzo saznao je crna statistika koja kaže: svako peto dijete u našem društvu pretrpilo je neki oblik seksualnog nasilja. 85% počinitelja su osobe bliske žrtvi. U prosjeku je potrebno 13 godina osobi da progovori. 90% slučajeva
nikad se ne prijavi, a samo 4% slučajeva ima materijalne dokaze. Krenuo sam dalje u razredu filma i pokušao ući dublje u tematiku i shvatiti slojevitost ovog problema. Radio sam na produkcijskoj i režijskoj razredi o narativnom i vizualnom pristupu filmu. O tome na kojoj lokaciji snimati i s kojim ljudima surađivati. Na dan snimanja napravili smo tehničku probu, postavili rasvjetu, složili scenu i sve je bilo spremno. Ja sam otišao kući, istuširati se, presući i izaći iz uloga redatelja i vratiti se na to isto mjesto u ulozi razrednog kolege, protagonista vlastitog filma. U razred nas je išlo 25, na toj večeri pojavilo nas se 10. Pričali smo o kojoj čemu. Uglavnom, beznačajne stvari, ko gdje radi, ko ima koliko djece, ko se s kim družio, ko nije. Srednjoškolske dogodovštine, sve ono što se na godišnjicama zapravo i radi. I dok sam u razredi filma razmišljao kako uopće postaviti pismo u film i kako graditi tenziju ili raditi dramaturgiju filma, mislio sam da ćemo šaputati jedni drugima osobe koje sjede jedna blizu druge o tome kako smo mi doživjeli to pismo. Ali sam previdio jednu situaciju da među nama postoji pušač. I čim se dvoje, troje ljudi prvi put maknulo iz velike grupe sa stola van da zapali cigaretu, odmah smo počeli pričati o tome. Što je znakovito, ne samo mi vani, nego i ovi unutra. Ali kad smo se vratili skupa za isti stol i opet postali jedno veliko društvo, o pismu nismo pričali. Naručili smo novu rundu pića i jela. I to je trajalo 4 puna sata. Za stolom nismo progovorili. Sve dok jedna osoba nije rekla da mora poći kući ili čeka mala beba i teta čuvalica mora ići doma. A mi smo rekli, pa di ćeš? Nismo se dotakli teme. Tada smo naručili još jednu rundu pića i otvorili temu. Trebalo mi je otprilike godinu dana da dođem do strukture filma s kojom sam zadovoljan i koju želim nekome pokazati. I u tom trenutku sam u proces uveo stručnu suradnicu sa medicinskog fakulteta u Rijeci, koju sam htio pokazati film, jer sam bio uvjeren da smo napravili film koji će potaknuti druge žrtve da progovore, ali drugim ljudima dati uvid kako to izgleda kad se netko otkrije. I njezin me odgovor izo iz citala. Đuro, film ti je super. Vrlo autentično prikazuje tipične društvene reakcije na seksualno nasilje na djecu. Ali ako si mislio da ćeš s ovime potaknuti nekog da progovori, grdno se varaš. Vi ste pokazatelj svih tih tipičnih reakcija zbog kojih djeca šute. Ja sam mislio da sam bio potpuno u pravu, blenao sam i bio sam kako, zašto? Pa na primjer, prvo, vi sumnjate i ne vjerujete. Stavi se sada u poziciju djeteta koje je skupilo hrabrosti i odvažnosti i došla ispred tebe da ti se povjeri, a ti usumnjaš i ne vjeruješ u njegovu priču. Budi siguran da će to dijete zauvijek zaključati tu priču u sebe i više nikome neće reći. Drugo, koristite govor mržnje. Stavi se ponovo u poziciju djeteta. Ako znaš da je... Ako dijete trpi nasilje od bliske osobe, a oko sebe u društvu čuje riječi poput ta osoba zaslužuje da ga se spali na lomači. To je za smrtnu kaznu. Ja bih mu dao metak u čelo. I to je bliska osoba tom djetetu. I dijete to zamišlja direktno i doslovno. I ono si misli, ako ja nekome kažem da mene zlostavlja moj tata, očuh, djed, brat, neko će ga ozlijedit, ubit i ja ću biti krivo za to. Dijete šuti. Treće, vi se pitate, pa zašto nam nije rekla, zašto šuti? To pak pokretljuje jedan drugi mit koji vlada oko ovog problema, a to je da ljudi vjeruju da se zlostavljanje događa negdje daleko i da su počinitelji stranci. No to se događa u kući, unutar naše 4 zida i to su bliske osobe. To nije incidentan slučaj, to su kontinuirane manipulativne radnje u koje su djeca uvučena, kojima se prijeti. Ako slučajno nekome kažeš za ovo, nastradat će brat. Ako slučajno nekome kažeš za ovo, mogao bi nastradati. Ovo mora biti naša mala tajna. I zato djeca šute. I četvrto, tvoj zadnji natpis u filmu koji govori
Da je prijavnica odbačena zbog pomanjkanja dokaza, bojim se da baš i neće pomoći drugim žrtvama da progovore. I ovo je bila zapravo nekakva ključna točka u procesu rada na filmu, gdje sam shvatio, ako želim zadržati koncept filma, da moram ponuditi nešto više. U istraživanju sam shvatio da se tema seksualnog nasilja djece u javnom prostoru javlja na dva pola. Jedno je Crna kronika, koja je prepuna mitova i u komentarima prepuna govora mržnje, a druga je Znanstvena zajednica, koja vrlo dobro elaborira ove slučajeve, ali nažalost niko to ne čita. Ono što sam ja htio napraviti je podići stranicu u kojoj će se na vrlo jednostavna pitanja kroz intervjue sa stručnjacima odgovoriti na pitanja kao što su: zašto djeca šute? Tko su počinitelji? Kako razgovarati s djetetom kada vam se povjeri? Kampanja je krenula sa svjetskom premijerom filma koja se održala na Sarajevo Film Festivalu, ali to bila jedna potpuno čudna premijera u pandemijsko vrijeme i film uopće nije došao u doticaj sa publikom. Sve je održano online. U naredna dva mjeseca ja sam iz tjedna u tjedan objavio po jedan članak na web stranici i njega razložio u pet kratkih edukativnih videa koje sam distribuirao kroz društvene mreže od ponedjeljka do petka i na taj način pokušao zainteresirati medije. I odaziv je bio sjajan. Bili smo prisutni u većini, u jako velikom broju radijskih, televizijskih emisija, dnevnih i tjednih novina i web portala. No ono što je najbitnije, počele su se javljati druge žrtve. Statistika je počela poprimati ime i prezime. Film je prvi put pušten na nacionalnoj premijeri na Zagreb Doksu. I nakon filma je održan razgovor u trajanju od gotovo sat vremena koji je bio prepun pitanja. A emotivni dojmovi nakon filma možda najbolje oslikava ova fotografija koja je snimljena na izlasku iz kina. U to pandemijsko vrijeme znao sam da je nemoguće da će biti puno projekcija, a od početka sam znao da želim raditi s mladima. I kako nismo imali pristup u škole, ja sam pozvao maturante da sami prijave svoj razred na projekcije i razgovore sa mnom i sa psihologicom. I odaziv je bio sjajan. U vrlo kratkom roku 500 učenika i njihovih nastavnika pogledalo je film i odslušalo razgovor, odnosno imalo priliku za razgovarati s nama. I to se pokazalo koliko ovaj film zahtjeva razgovor. Dvije godine kasnije, Hrvatska radiotelevizija otkupila je film i htjela ga je premijerno prikazati na prvom programu nacionalne televizije. I ono što sam htio sam uvjeriti ljude da ovaj film zahtjeva razgovor. I po prvi put u povijesti, HRT je nakon linearnog prikazivanja filma na svojem programu omogućio svojim gledateljima da se prebace na YouTube i imaju mogućnost razgovora s autorom i sa stručnjacima. Te večeri film je pogledalo preko 250.000 ljudi, razgovoru se priključilo preko 1.000 ljudi, a do današnjeg dana 20.000 ljudi je poslušalo podcast o seksualno zlostavljanju djece. I dok čekamo sljedećih 30 godina, jer u prvih 30 to se nije desilo, da postoji jedna sustavna nacionalna kampanja koja će biti osmišljena i financirana od strane države, možemo se zapitati što mi sami možemo napraviti po ovom pitanju, da bi se ovaj problem ne riješio, nego umanjio. Za početak, prihvatiti da je problem prisutan, da je velik, da je ovdje i da je sada. Drugo, kada nam se dijete povjeri, ne reagirati sa sumnjom i nevjericom i negiranjem, nego sa povjerenjem i sa podrškom. Jer statistički gledano, dijete vrlo vjerojatno govori istinu. Kad sljedeći put impulzivno reagiramo govorom mržnje, možemo se sjetiti da ako nas dijete sa strane čuje, da ćemo ga vjerojatno motivirati da zauvijek šuti. I treće, kada se sljedeći put pitamo zašto žrtve šute, trebamo se sjetiti da su to djeca koje nemaju niti znanja, niti mogućnosti koje imamo mi odrasli i da su u taj dugotrajan manipulativni proces uvučeni od strane bliske osobe koju vjerojatno i vole. Četvrto, trebamo se prestati sramiti
toga ako se to nekom djetetu desi u našoj zajednici. I kako će društvo gledati na nas kao školu, vrtić i obitelj, trebamo staviti po strani i trebamo pružiti podršku djetetu. Jer kriv je jedino zlostavljač. I možda najbitnije, kada se nađemo u situaciji da nam se dijete povjeri, maknuti fokus sa sebe i težine situacije koju mi proživljavamo, već se fokusirati na dijete ispred sebe koje je hrabro i odvažno i u nama vidi osobu od koje traži pomoć, jer se iz tog pakla ne može sama izvući. I za kraj, rekao bi citat psihologinje Maje Mamule, voditeljice ženske sobe, koju sam upitao, može li se uopće ovakva vrsta traume liječiti? Ona je odgovorila, vjerujem u oporavak, znam da je oporavak moguć, može biti dug, može biti težak, ali je moguć. Zajedno možemo krenuti na taj put. Hvala.